Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u novu petu sezonu Automarketa. Nadam se da ste se lijepo odmorili i proveli tokom ljeta. Mi smo se odmorili, ali i spremili mnogo toga zanimljivog za ovu sezonu. Pogledajmo što vas sve očekuje danas. U novoj epizodi 1 na 1 Jura i Pervan usporedili su kultni Trabant i Warburg. Vozili smo novu Mercedes klasu u Zagrebu. Provjerili smo jesu li zamjenske LED žarulje bolje od klasičnih. Kia je otvorila novi salon rabljenih vozila u Zagrebu. Budite s nama. Danas se vozimo u jednom zaista posebnom automobilu. Tiro Cabrio prvi je kompaktni SUV bez krova. Ispod poklopca motora skriva se benzinac s 4 cilindra, a toliko cilindara imaju zajedno dva kultna dvotaktaša, Trabant i Warburg. Jedan na jedan usporedili su ih Jura i Pervan. Pogledajte, molim vas, koje dragulje sam danas doveo? Dvotaktaši, Warburg i Trabant. Demokratska Republika Njemačka, DDR. Ajmo špica. Ja sam pripadnik mlađe generacije i iskreno dvotaktaši nisu moje područje rada. Zato sam doveo najvećeg stručnjaka u Hrvatskoj za dvotakne motore, gospodin Željko Pervan. Dobar dan. Dobar dan. Ja uvijek gostima dam da odaberu automobil. Izvoli. Limun žuta sa crnom haubom ili Deluxe Beige Warburg? Biram Trabanta MC Multicolor, bijeli krov, crna hauba, žuta, truplo, Trabant. Ja vozim Warburga. A ja vozim Range Rover Trabanta, Deluxe, Caravan. Trabant i Warburg su prvijenac istočno njemačke autoindustrije. Nastali su u 60. godinama iza željezne zavese koja se davila u mirisu dvotaktaša. Nisu bili odveć kvalitetni, dimili su iz uvijek masnog auspuha, ali su bili divno simpatični. Ajmo vidjeti što se krije ispod haube. Riječ je o atmosferskom motoru razvijenom u njemačkom koncernu Motoriše razvijenen 650 kubičnih centimetara i 26 konjskih snaga. Ovdje vidite rezervoar. Dakle, nema šansone da vam neko ukrade otvori. On ne možeš. On nema čepa nigdje. Nigdje nema čepa. Kad vlasnik otvori, natoči i naravno, kad si natočio, imaš benzina. Ono što je zanimljivo, kako ćeš znat, evo recimo pitanje jedno za lajke. Ajde, kako ćeš znat koliko imaš benzina? Pusti pokazaljke, to ja ne priznam. Drveni štapić označen sa litrama. Dakle, normalno, samo se gurno unutra, izvadiš, ko na benzinskim danas kad mjere. Izvadiš, vidiš, aha, kaže, moram na benzinsku ili ne moram. Drveni štapić ima dvije bobine, jedna je rezervna. Znači, dok jedna isporučuje struju, druga čeka. Kad ova zaštika, druga krene. Dakle, motor je fantastičan. Pod poklopcem motora nalazi se jedna litra zapremine sa tri cilindra koju danas zapravo dijele gotovo svi automobili. Dakle, downsizing nije počeo 2005. 6. 8. godine, nego je nastao 66. godine u istočnoj Njemačkoj. Malo se šali, međutim, skoro pa da je i tako. Snaga je definitivno na strani Warburga, ali je Trabant okretniji i lakši. Oba auta stoje na šasi, a Trabantova karoserija je napravljena od plastike. Po tome je bio daleko poznat. Ajmo sad na cestu. Jedva čeka da krene. Motor je ono... voli visoke turaže, voli brzinu. Jednostavno, agregat puca od snage i želi da krenemo. Nestrpljiv je. Ali ga rastežem. Volim ga nekad malo rastegnuti, tako da se ispuše. Kretanje s Warburgom. Njenjač je katastrofa. Klank, potpunosti neprecizan. I morali ste se onako lijepo sagnuti prva, lagano druga.
U odnosu na današnje mjenjače, on je u potpunosti katastrofa. Međutim, u odnosu na Trabanta, on je čudo tehnike. U ovom autu sam siguran u kojoj sam brzini. Čak sam probao Trabanta. Jao, no dobro, ajmo dalje. To je moja dut u borbi protiv Željka. Iz ovih siceva se u zavoju ispada. Ode mi sve. Nisu nimalo školjkasti, osim toga zub vremena je ih je na neki način nagnuo na ovu stranu. Zapravo mi ova pozicija, i stoji. Ovako se vozi barbu po gradu. Zašto? Zato što je to Passat za siromašne. Odem van iz kadra. Dobro! Vraćam se nazad. I evo me nazad. I za kraj. Utrka na 402 metra. Imamo auto sa 26 konja kojeg vozi Željko i ja vozim auto sa 50 konja. Netko će reći da je ovo nepoštena utrka, međutim ja ću biti pošten. Dakle, radimo ne običan start, nego neobičan start, dakle takozvani Le Mans start. Da znaš kakav je to Le Mans start. A znam, to bi, ti si, u tim si godinima, dole ti bi trebalo spreman, a ja stojim. Kako si stao? A to? Šta te je brio kako ja startam? 4, sad! Bićeš! Ej, moj šebaj, pre zelen si ti za mene. Zašto bi zaključavao kola bez veze? Uspio tak brzo otključat auto. Sve. Krivi ključ sam pogodio s jedne strane, krivi ključ sam pogodio s druge strane, u bravu, dakle žuti je za ovo, ovo je za otključavanje, i još mi auto otišao u rikvarac. Najprecizniji mjenjač u povijesti Warburga je ovaj dole. Ja uspijem fulat brzinu, zamijenim ključ. Bravo, čestitam. Hvala. Čestitam, ali više sam ja bio loš. Dobar si bio. Više sam ja bio loš nego što si bio. Gubitnici uvijek kao kad dostavljaš djevojku. Ja te nisam dostojan, ja sam loš. Ne, jednostavno bolje baratam kolima i gotovo. Nema to. Dobivenu bitku sam izgubio. Bilo je to sve od nas. Share, like, subscribe. Evo ti još jedan put na neviđeno. Bože moj, Bože moj. Ja samo nadam da ovo niko nije snimio. Ako je ikako moguće da ovu sramotu niko nije snimio. Zelen si ti još, točko moj. Davore, gdje si? Hej mama, u svom novom Opelu. O, novi Opel? Pa kad si nam to mislio reći? Konačno si se opametio. E, da. Cijena okay. Naravno da je. Opel ima tako dobre ponude da se sada stvarno isplati kupiti auto. Grandland X i Crossland X dostupni su odmah. Uz uštede do 25.000 kuna. Aditivi za goriva često se spominju. A čemu oni služe i kako se koriste, provjerite u narednim minutama. U spremnicima goriva suvremenih automobila s vremenom se nakupljaju razne vrste onečišćenja, vode, algi, bakterija i drugih taloga. A da zbog njih ne bi došlo do većih problema i glavobolja, tu je DataFuel. Čistač sa mazivom namijenjen je čišćenju spremnika, ali i kompletnih sustava napajanja. Kako dizelskih, tako i benzinskih, jer čistači postoje u verzijama za obje vrste motora, sada još efikasniji i pod novim zajedničkim imenom DataFuel. Kad govorimo o dizelašima, DataFuel služi za čišćenje svih instalacija i dizelskih pumpi, uključujući Common Rail i sve visokotlačne sustave novih generacija.
Iz spremnika odstranjuje vodu koja nastaje kao posljedica kondenzacije, i to čak i do 3 litre, kao i ostala spomenuta onečišćenja, te otežava njihovo ponovno nakupljanje. Upotreba i doziranje su jednostavni. Jedna bočica od 300 ml stavlja se u spremnik u kojem treba biti najmanje 15, najviše 80 litara goriva. Koliko često? Prema potrebi, no preporučuje se na servisnim intervalima svakih 10 do 20 tisuća km ili 200 do 300 sati rada. Unutar samog sustava napajanja također čisti razne vrste naslaga te podmazuje pumpe, injektore, usisne i ispušne ventile, kao i cijelu komoru za izgaranje. Time optimizira rad motora, umanjuje vibracije i lupkanje i crni dim, i sve to u smanjenje emisije ispušnih plinova. Odgovara svim motorima nove generacije, uključujući Common Rail, Multijet i diesel pumpe, kao i onima opremljenim DPF filterima. A kad smo kod filtera, regeneraciju koja je nužna za njegovo normalno djelovanje olakšava DataFab aditiv regenerator. Ovaj regenerator kompatibilan je sa svim dizelskim motorima opremljenima DPF filterom i može se upotrebljavati na motorima kategorija Euro 4, 5 i 6, uključujući i one najnovije generacije. Ulijeva se u spremnik baš kao i sredstva za čišćenje sustava, i to preventivno na svakih 8 do 10 tisuća km. Omogućava lakše spaljivanje krutih čestica tijekom regeneracije samog filtra, a njegovo se korištenje posebno preporuča u srednjim i većim gradovima gdje je opasnost od češćeg začepljivanja filtra veća. Jer uz redovno održavanje i preventivu i motor će živjeti duže. Iako su SUV modeli sve popularniji, luksuzne poslovne limuzine još uvijek su tražene među kupcima. Jedna od najboljih je Mercedes E-klasa, a njezina osvježena izvedba nedavno je stigla na naše ceste. Mercedes E-klasa jedna je od najpopularnijih poslovnih limuzina, a nakon 4 godine na tržištu u Mercedesu su odlučili da je vrijeme za zatezanje bora. Sprijeda je E-klasa dobila nova LED svjetla i novu masku po uzoru na kupe izvedbu. Stražnja svjetla su također nova, sada su šira i spaja ih ova chrome lajsna. Najuočljivije promjene su u interijeru. Više nema analogne instrument ploče, već u standardnoj opremi dolaze dva ekrana, dok su uz doplatu dostupni 12,3-inčni zasloni koji stvarno izgledaju odlično. Tu su i novi volani, a ovaj sportski, iako izgleda pomalo futuristički, zaista je odličan i zajedno sa ekranima već luksuzni interijer vizualno podiže na novu razinu. Tehnologija je, kao i uvijek, na visokoj razini. Od M-Box sustava s vjerojatno najboljim glasovnim upravljanjem do brojnih sigurnosnih sustava koji će zaustaviti automobil i držati ga u traci. Prtljažnik je ostao nepromijenjen. Sa svojih 540 litara korisnog prostora još uvijek je veći nego kod glavnog konkurenta Audi A6 i BMW A5-ice. Ponuda motora je zaista šarolika. Benzinski i dizelski motori u rasponu od 160 do 612 konja u najsnažnijoj AMG izvedbi. No posebno nas zanima plug-in hibridni dizel sa 306 konja. On bi mogao biti savršen spoj struje i konvencionalnih motora. Novu E-klasu isprobali smo u okolici Zagreba i vozi se bolje no ikad. Udobna je čak i na zagrebačkim cestama, preko neravnina i rupa prelazi glatko, a u zavojima se ne naginje. Automatski mjenjač dolazi standardno i nemamo nikakvih zamjerki na njega. Promjene su brze i glatke. Nova je klasa već je dostupna u salonima s početnom cijenom od 437.410 kuna za dizelsku izvedbu sa 160 konja. Ovaj T-Roc Cabrio ima fantastična LED svjetla koja dolaze standardno. No što napraviti kada želite nadograditi obična svjetla i jesu li zamjenske LED žarulje bolje od klasičnih? Ispitali smo u novoj epizodi Ispravno je sigurno. Danas učeljavamo LED i Xenon kitove protiv običnih H7 žarulja. 6 s jedne strane, 6 s druge strane. I jedno i drugo smo kupili u Hrvatskoj na našem tržištu. Suprotstavit ćemo staru i novu tehnologiju da vidimo koja svijetli bolje. A pri tome nećemo isticati proizvođača. S desne strane sam stavio obične H7 žarulje, a s lijeve strane ove prekrasne, neobične H7 žarulje. Poznate H7 halogenke su gotovo sve iste. Njen tehnički opis je strog i svaka je napravljena identično. Ako je pravilno montirate u kućište, pozicija žarne niti naći će se točno u fokusu, što će dati precizno svjetlo na cesti.
Inače, standard izrade žarulja kaže da je dozvoljeno stupanje žarne niti 0,1 mm, dakle strogo da strože ne može biti. Zamjenske H7 LED žarulje ipak nisu napravljene toliko precizno, jer LED tehnologija to jednostavno ne dozvoljava. Naime, umjesto žarne niti sa svake strane nalaze se LED diode, čije se dimenzije od proizvođača do proizvođača razlikuju. Ista stvar je i sa samim oblikom LED žarulje i već na prvi pogled je vidljivo da nekima treba nešto više mjesta i da neće svaka lerica stati u svaki far. Trenutno se nalazim na minus 3 u podzemnoj garaži, ovo je naš priručni laboratorij. Sa sobom imam uređaj za mjerenje jakosti svjetla i termometar. Dobro, živ sam. Ono što ćemo sad napraviti je sljedeće. Izmjerit ćemo jakost svjetla u, recimo, najsnažnijoj točci i ovdje gore ćemo izmjeriti rasip svjetla. Uz to izmjerit ćemo i temperaturu pojedine žarulje s druge strane fara. Ajmo na posao! Parkirali smo automobil ispred zida. Pošto se ovdje radi o kratkom svjetlu, svjetlosni snop svijetli nisko i na zidu se jasno vidi kako je snop s gornje strane odrezan. To je idealno kratko svjetlo. Svjetlosni snop je kod svih H7 žarulja bio jasno definiran i možemo reći da se u tom segmentu vidi kako fari žarulja rade u harmoniji. Svjetlosni potpis na zidu bio je gotovo identičan. Kod LED žarulja ta linija više nije bila toliko jasna i došlo je do rasipa svjetla. Uz to, od žarulje do žarulje imali smo i dosta različite oblike svjetlosnog potpisa. To je i logično jer LED žarulja ima dvije diode, koje očito nisu u potpunom fokusu, odnosno jednoj točci. Drugim riječima, H7 LED žarulje ne uspijevaju oblikovati svjetlosni snop kao obične H7 halogenke. Ajmo sada na temperaturu. Halogenke proizvode veću temperaturu. Izmjerili smo od 70 do 80 stupnjeva u samom faru, dok su halogenke koje imaju deklarirano jače svjetlo imale i 20 stupnjeva više. Definitivno su bile vruće. S druge strane, ledice su proizvodile 50 do 60 stupnjeva i to na hladnjaku žarulje, dok je ledica s ventilatorom bila tek na 30 stupnjeva. Halogenke su prema našim mjerenjima bile unutar 15%, od 1100 do 1300 luksa, dok su ledice imale veće odstupanje, od čak 885 do 1130 luksa. Također je znakovito kako su ledice postizale niže vrijednosti osvjetljenja od halogenki. Ajmo sad napokon na cestu. Izmjerili smo sve žarulje i rezultati su vrlo interesantni. Svaka žarulja daje svoj specifičan svjetlosni potpis, međutim glavna razlika je zapravo u boji svjetla. Naime, LED žarulje daju bijelo svjetlo, ksenon žarulje daju plavije, dok halogenke daju žuće svjetlo. To se zove temperatura svjetla. H7 je imala temperaturu od 3200 kelvina, dok su ledice bile na 5000 kelvina. Ksenon žarulja bila je čak na 6000 kelvina. Što zapravo znači temperatura svjetla? Ljudsko oko je naviklo na bijelo svjetlo od 5000 kelvina, baš kao i sunčevo. Halogeno svjetlo je toplije i svijetli na 3200 kelvina. Ako direktno usporedimo LED i halogenu rasvjetu, odnosno žuto i bijelo svjetlo, s lakoćom ćemo vidjeti da je bijelo svjetlo bolje. Ali zašto je bolje? Zato što je čišće i izgleda svježe, no vratimo se natrag na naš zid gdje smo izmjerili istu jakost svjetla. Pitanje je sada, kada bolje vidimo? Sa žutim ili bijelim svjetlom iste jakosti? Niti tu ne postoji univerzalan odgovor jer se postavlja pitanje u kojim uvjetima. Naime, boje ćemo sigurno bolje prepoznati kada je svjetlo bijelo, no kontrast ćemo bolje prepoznati pri žutom svjetlu. To je iz razloga što u žutom svjetlu ima manje plave boje koje uzrokuje blještanje. Dobra vidljivost je ključna za sigurnost na cesti i uvjetima loše vidljivosti, snijeg, led i kiša, biram halogenu H7 rasvjetu, zato što daje bolji kontrast, tako ćete bolje vidjeti i biti sigurniji. I za kraj situacija potpuno jasna, LED ili H7. Na strani ledice su niža temperatura, duži vijek trajanja i ugodnost vašem oku, a na strani halogenke je preciznost izrade, prilagođenost faru, bolja vidljivost u lošim uvjetima, cijena i naravno legalnost. Da, zamjenske LED žarulje nisu legalni izvori svjetlosti upravo zbog neprilagođenosti farovima, što se može vidjeti kao upozorenje na kutijama renomiranih proizvođača. Već su takvi izvori svjetlosti namijenjene vožnji šumom, utrke i slične aktivnosti daleko od javnog prometa. Čast izuzecima, ali od 6 različitih zamjenskih H7 LED žarulja samo je jedna prošla na našem testu. Ostalima je snop bio prenizak, rasip svjetla prevelik ili jednostavno žarulje nisu stale u naš far. Kvaliteta im je bila neujednačena. Prema brojkama, obične halogenke su pobjednik našeg testa, imaju ujednačenu kvalitetu i jako svjetla im je veća za 10 do 20% u odnosu na ledice. U autoindustriji svakog se tjedna događa nešto novo i uzbudljivo.
idemo vidjeti što je obilježilo protekle tjedne. Nissan je, kao što je i bilo očekivano, pokazao svoj drugi potpuno električni model, crossover nazvan Ariya. U ponudi tvrtke on će se smjestiti tek uz dobro poznatog i uspješnog Leafa, točnije malo iznad njega, što potvrđuju i njegove dimenzije i prvi otkriveni tehnički podaci. Dakle, Ariya je sa svojih 459,5 cm dužine, 185 cm širine i 1660 mm visine uz 277,5 cm među osovinama i kotačima od 19 ili 20 cola, taman jedan konfekcijski broj veća od Leafa. Isto vrijedi i za njezin prtljažnik, koji bi ovisno o izvedbi trebao imati do 468 litara, dok u Leafov stane 385. Ariya će za početak kupce privlačiti svojim atraktivnim futurističkim izgledom sasvim na tragu onog predstavljenog na istoimenom konceptu. Ovaj hrabri nastup ujedno je i najava novog Nissanovog identiteta, što potvrđuje i podatak da je tvrtka baš na ovom modelu odlučila predstaviti svoj novi modernizirani logotip. Raščišćen je i dotjeran, te se ovdje pojavljuje u posebno atraktivnom osvjetljenom obliku. Minimalistički pristup primjetan je u unutrašnjosti, gdje Ariya uz dva 12-inčna zaslona i veliki head-up display donosi nekoliko jako zanimljivih i još neviđenih rješenja, poput armaturne ploče koja krije komande klimatizacije. Kažemo krije, jer one su vidljive tek kad je automobil upaljen, a na dodir reagiraju opipljivim osjetom, pa na neki način funkcioniraju poput fizičkih komandi. Što se pogona tiče, Ariya dolazi u nekoliko izvedbi, dakako potpuno električnih, u rasponu od 215 do 394 konjske snage, a kupci će moći birati između verzija sa stražnjim ili pogonom na sva četiri kotača. Raspon električnih dosega na raznim će se verzijama kretati do 500 km prema procenama baziranim na BLTP ciklusu, dok neka mjerenja u Japanu pokazuju da bi ta brojka mogla skočiti sve do 610 km. Masa vozila, ovisno o točnim specifikacijama, kretaće se između 1,8 i 2,3 tone. U Nissanu su puno pažnje dakako posvetili sigurnosti, pa će Ariya biti opremljena velikim brojem naprednih sustava i asistenata. I pedali Nissan Safety Shield se podrazumijevaju serijski, uključujući unaprijeđenu verziju poznatog ProPilot sustava s prilagodljivim tempomatom i održavanjem vozila u traci. Više detalja bit će poznato u sljedećih nekoliko mjeseci, nakon čega se očekuje i službeni izlazak Ariya na europska tržišta. Kupnja rabljenog automobila može biti stresno iskustvo sa neizvjesnim završetkom, ali da tako ne bi bilo, tu je sada novi Kia centar rabljenih vozila. Novo otvoreni centar nalazi se na adresi Slavonska avenija 70 u Zagrebu, a na lageru uz osobne automobile ima i gospodarski program vozila. Spojen je s ostalim Kia centrima u cijeloj regiji, te je u slučaju da nekog vozila nema na stanju, moguć dovoz i iz drugih država. Sva vozila prolaze detaljni pregled u 110 točaka i u prodaju idu tek nakon što se nedostaci uklone. Osim toga, svaki automobil koji se nudi u Kia centru rabljenih vozila posjeduje svoj storybook, odnosno knjižicu u kojoj je navedena povijest vozila, te svi ostali detalji o njemu. Kao posebne pogodnosti ističu se jamstvo na kupljeni automobil, financiranje do čak 7 godina, te mogućnost zamjene starog za novije vozilo. U novootvorenom Kia centru rabljenih vozila u svakom trenutku vam se nudi mogućnost kupnje preko 200 vrsta modela i marki osobnog i teretnog programa. Nudi vam se mogućnost procjene vašeg vozila, isto tako imate mogućnost financiranja putem leasinga kredita, a i da svoje vozilo stavite pod račun kao učešće za drugo odabrano vozilo. Za svako kupljeno vozilo kod nas imate jamstvo 2 godine ili 30.000 km. Sva vozila mogu se pogledati na adresi Slavonska avenija 70 u Zagrebu, gdje će kupci brzo i jednostavno biti upoznati i sa svim potrebnim informacijama o uvjetima kupnje. S novom posebnom ljetnom ponudom, atraktivni modeli Minija sada su dostupniji nego ikad. Prilika koja se ne propušta obuhvaća modele Mini Cooper Go-Kart Edition s troje vrata, koji možete voziti već od 9,99 eura dnevno,
kao i Mini Cooper Go-Kart Edition s 5 vrata, dostupan za 10,99 eura dnevno. Mini Countryman Cooper D-Race Edition dostupan je od 13,99 eura dnevno, a uz sve ove modele dolazi još i gratis prošireni servisni paket Mini Service Inclusive Plus u trajanju od 5 godina, odnosno 60 000 km. Ponuda osim detaljnog pregleda uključuje i uljni servis, kao i servis filtera zraka motora, kabine, goriva, svječica motora, ulja u kočnicama, ali i servis kočnica i spojke te zamjenu metlica brisača. Više informacija dostupno je u salonima Tomić & Co. u Zagrebu, Zadru, Rijeci, Splitu, Osijeku i Puli, te na internet adresi Minija. Počela je nova školska godina, a djeca su, kao što znamo, najosjetljiviji sudionici u prometu. Tvrtka Tokić zato ima posebno važnu poruku i za djecu i za vozače. Vozač će teže uočiti pješaka koji trči preko pješačkog prelaza, posebno ako je riječ o djetetu, i zbog toga će imati manje vremena za reakciju. Zato se po pješačkom ne trči. Pri prelasku treba stati, pogledati prvo lijevo, potom desno i tek ako na cesti nema vozila ili ono stoji ispred zebre, može se prijeći cestu. Dakle, na zebru se ne smije istrčavati, a djecu treba učiti da preko ceste uvijek idu polako. Ako cestu prije nailaska vozila ne mogu prijeći polako, ne trebaju niti krenuti. Iako stariji i iskusniji, na sva ova upozorenja naravno ne smiju zaboraviti niti odrasli pješaci. Može se činiti razumljivo samo po sebi, ali ono što je važno više puta ponoviti je to da se pješak pri prelasku ceste mora uvjeriti da mu se ne približava automobil ili drugo vozilo. I kada ste već na zebri i kada nema sumnje da imate prednost prolaska, budite jako pažljivi. Automobili su danas sve tiši, posebno oni električni, a isto vrijedi i za skutere i električne bicikle. Ako je auto na kolniku, a približava se zebri pred kojom bi morao stati, pješak bi trebao pričekati i promatrati vozilo dok se ne uvjeri da je vozač automobila vidio njega. Dok se ne uvjerite da ste primijećeni, ne idete preko ceste, jer čak i ako vam se čini da je vozilo počelo usporavati, imajte na umu da vas vozač iz nekog razloga možda ipak nije vidio. Na zebri ne gledajte u mobitel i ne slušajte muziku preko slušalica, jer nećete primijetiti dolazak automobila. Ako ste na biciklu, siđite s njega i gurajte ga preko zebre. Upozorenja dakle nikad dosta, a to posebno vrijedi za vozače. Za volanom budite pažljivi, krećite se sigurnom brzinom i budite uvijek spremni na neočekivane situacije. Kada se vozač približava obilježenom pješačkom prelazu, treba se pažljivo kretati i to sigurnom brzinom, tako da se može zaustaviti kako bi propustio pješake koji su već stupili na zebru. On je to svakako dužan učiniti, a ako su pješaci djeca, stare i iznemogle osobe ili osobe sa invaliditetom, o tome posebno mora voditi računa. Ispred škola i vrtića, naravno, treba dodatno usporiti jer niža brzina znači i kraći zaustavni put. Također, ako se približava zebri i vidi da automobili pored njega koče i zaustavljaju se, i on treba postupiti na taj način čak i ako još nije ugledao pješaka jer je moguće da mu pogled na njega zaklanjaju druga vozila. Osim toga, s dolaskom jeseni stiže nam lošije vrijeme i kiše, a za koji mjesec i još gori vremenski uvjeti i slabija vidljivost. U zimskim mjesecima treba računati da prilikom kočenja može doći do klizanja automobila, što će dodatno produžiti zaustavni put vozila. Svakako vodite računa o ispravnosti svog automobila te ga redovito servisirajte. I to s posebnim naglaskom na kočnice. U Tokiću stoga poručuju Stani sigurno, te iz svog programa preporučuju diskove i pločice Take You by Zimmerman. Dakle, u prometu budite iznimno pažljivi, posebno u blizini pješačkih prelaza i vodite računa o tome da se možete zaustaviti sigurno i na vrijeme. Moja vožnja s T-Rockom Cabrio je završila, a time smo došli do kraja još jednog automarketa. Do sljedećeg vikenda i nove doze oktana i adrenalina pratite nas putem Facebooka, Instagrama i YouTubea. Lijep pozdrav do tada!